Denis Bećirović, član državnog predsjedništva, za prvi posjet izvan zemlje izabrao Brisel i sjedište NATO-a. Nakon sastanka s glavnim tajnikom alijanse poručeno, potpora NATO putu naše zemlje neupitna. U oči konstituirajuće sjednice Federalnog doma naroda, lider HDZ-a BiH optimističan. Hoće li federacija sutra, nakon 8 godina, dobiti novog predsjednika i podpredsjednike? Uhićen najpoznatiji i najtraženiji kriminalac, posljednji vođa Koza Nostre, u bijegstvu bio više od 30 godina. Dobro veče, ovo je treći dnevnik Federalne televizije. Bosni i Hercegovini je mjesto u NATO savezu koji je siguran, a koje je sigurna i BiH. Ključne su ovo poruke koje su nam danas stigle iz sjedišta NATO-a, gdje je boravio član državnog predsjedništva Denis Bećirović. Održao je važan sastanak s Jensom Stoltenbergom, glavnim tajnikom alijanse, te mu predložio novu mapu puta prema kojoj bi se Bosna i Hercegovina mogla brže naći u NATO savezu. Bosna i Hercegovina pripada NATO-u. To je mirna luka za sve naše ljude koji žele trajni mir i sigurnost. Ohrabren i pun povjerenja zaključio je ovo član predsjedništva Bosne i Hercegovine nakon sastanka s generalnim sekretarom NATO-a. Kaže, zadovoljan je svojom prvom zvaničnom posjetom inozemstvu, te da ona ima i simbolički i praktični značaj. Od krucijalne je važnosti stav NATO-a da je sigurnost naše države neodvojiva od sigurnosti NATO-a i da ćemo imati konkretnu političku i praktičnu podršku. Na današnjem sastanku sam inicirao i novi pristup intenziviranju NATO integracija Bosne i Hercegovine. Zato sam prvom čovjeku NATO-a predložio da zajednički osmislimo mapu puta prema kojoj bi se Bosna i Hercegovina mogla što prije naći u članstvu NATO-a i to u što kraćem roku. Generalni sekretar istakao da NATO podržava euroatlantske aspiracije Bosne i Hercegovine i da je u toku rad na izradi paketa za izgradnju odbrambenih kapaciteta, koji će predložiti projekte čije cilj jačanje odbrambenih i sigurnosnih sposobnosti zemlje. Kazao je da će NATO nastaviti pružati podršku reformama sektora odbrane Bosne i Hercegovine, uključujući NATO štab u Sarajevu. Aktuelna geopolitička situacija zahtijeva konkretne korake i od BiH i od NATO-a, tako i nove pristupe. Bećirović, ohrabren sastankom, poručuje da BiH nezaustavljivo ide u NATO, naglašavajući da će učiniti sve za napredak na tom putu. Potpuno nova geopolitička situacija traži i od NATO-a i od nas da budemo brži, efikasniji i konkretniji. Promjena evropske sigurnosne arhitekture ne trpi više nikakvo odugovlačenje. Predstojeći summit NATO-a u Litvaniji bit će još jedna prilika da se ukaže na značaj dinamiziranja puta BiH u NATO, poručuje Bećirović nakon sastanka. Istakao je da je generalnog sekretara pozvao da uskoro posjeti našu državu. Veleposlanici europskih zemalja u našoj zemlji uvijek su davali potporu EU putu, ali i NATO integracijama BiH. Da je NATO savez strateški važan partner za BiH i da naša zemlja ne smije usporiti reforme koje nas približavaju alijansi, istakao je za Federalnu televiziju i veleposlanik Norveške. Kazao je da je Briselu bitno da imaju relevantne informacije o BiH, te je u tom kontekstu pozdravio sastanak člana državnog predsjedništva Denisa Bećirovića s Jensom Stoltenbergom. Ova posjeta gospodina Bećirovića generalnom sekretaru NATO-a je zaista od ogromne važnosti zato što NATO prepoznaje i identificira Bosnu i Hercegovinu kao prioritetnu zemlju. Ona je zemlja u programu partnerstva za mir, to je isto tako i rezultat ovog ruskog ratovanja protiv Ukrajine. Ono što sam ja već počeo jeste da govorim o NATO-u, razgovaram sa političkim vođama u Banja Luci, ali isto tako s građanima u Republici Srpskoj. Ali Bosna i Hercegovina već ima svoje obaveze prema NATO-u, postoje već sporazumi, dogovori potpisani, imamo reformski program oružanih snaga Bosne i Hercegovine za 2022. Posjet Denisa Bećirovića NATO savezu u Briselu komentirala je i predsjedateljica predsjedništva BiH Željka Cvijanović. Ona navodi da je riječ o posjetu individualnog karaktera, odnosno pojedinačnom posjetu jednog člana predsjedništva i njegova kabineta. Cvijanović je istakla da sastanak u Briselu nije prošao proceduru odobrenja na sjednici predsjedništva, pa samim tim stavovi nisu usuglašeni.
NATO integracije bile su tema i sastanka ministrice vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Bisere Turković i turskog šefa diplomacije Mevluta Çavuşoğlu-a u Turskoj. Tijekom sastanka posebna pažnja je posvećena jačanju ekonomskih odnosa dviju zemalja i realizaciji započetih projekata, uključujući izgradnju autoceste Sarajevo-Beograd. Çavuşoğlu je među ostalim poručio da su mir i stabilnost na Balkanu od izuzetne važnosti. Istakao je važnost što skorijeg formiranja vlasti, te spomenuo posljednje napade na džamije u BiH, naglasivši da će Turska učiniti sve da se BiH ne vrati u 90. Republika Turska je imala ključnu ulogu u ulasku Bosne i Hercegovine u akcioni plan za članstvo NATO-a. Nedavno smo usvojili program reformi i sve smo bliže ulasku u NATO alijansu. Očekujemo tursku podršku na tom putu. Zapadni Balkan i Bosna i Hercegovina trebaju podršku svih. Stabilnost na Balkanu nam je izuzetno važna. Bilo je napada na džamije u Bosni i Hercegovini. Učinit ćemo sve da se Bosna i Hercegovina ne vrati u 90. U Banjoj Luci su iza zatvorenih vrata i u krnjem sastavu zasjedali predstavnici Pokreta za državu. Tema budućnost koalicije koja u Republici Srpskoj okuplja 10 stranaka sa sjedištem u federaciji. Na brojne odluke donesene nakon općih izbora reagirali su te se od njih ogradili Stranka za BiH, SDA, ali i DF. Tvrde, aktualna dešavanja nisu stav stranaka Pokreta, nego stav jednog dijela kluba zastupnika koji ugrožava interese Bošnjaka u RS-u. Ipak, nakon današnjeg sastanka, potpredsjednik Narodne skupštine RS-a Mirsad Duratović kazao je da će ova koalicija preživjeti sve turbulencije i nastaviti funkcionirati. Zbog apsolutne dominacije jednog naroda u svim strukturama života bosansko-hercegovačkog entiteta Republika Srpska, prilikom uspostavljanja Pokreta za državu ideja je bila da se sve državotvorne snage ujedine i djelimično poprave multietničku sliku u tom dijelu Bosne i Hercegovine. Svaka tačka sporazuma po kojim je formirana koalicija Pokreta za državu je prekršena i pogažena. Posebno je ponižavajuće biranje Srebrenke Golić za predsjednicu Vijeća naroda u Skupštini Republike Srpske iz reda bošnjačkog naroda na prijedlog SNSD-a, a podržana od strane pojedinaca iz Pokreta za državu. Stranka za Bosnu i Hercegovinu je na vrijeme prepoznala da je Pokret za državu izgubio svrhu i legitimitet, te zbog toga već odavno ne učestvujemo, niti ćemo učestvovati u njegovom daljem radu. Ja ću donijeti svoj stav na organima stranke, vjerovatno u konsultaciji sa ostalim strankama, s namjerom da se pokuša na nivou entiteta Republika Srpska sačuvati neki minimum zajedničkog nastupa. Ali ovo sve što se dešava do sada, ovako djelovanje pojedinaca, ne ide u prilog tome da se sačuva neki zajednički nastup, nego jednostavno pojedinci koji su izabrani žele u ovom mandatu što više pozicija za sebe. Možda je raspored pozicije ili nešto drugo smatraju stranke za Bosnu i Hercegovinu da je smisao ugrupnjavanja ovih stranaka i formiranja Pokreta za državu. Međutim, poslanici i delegati u Vijeću naroda koji dolaze iz Pokreta za državu su već pokazali i dokazali da će u Narodnoj skupštini Vijeću naroda štititi interese države Bosne i Hercegovine, a to jeste osnov zbog kojeg je formiran i samo ime kaže Pokret za državu. A mi ćemo sjesti i razgovarati pa ćemo vidjeti šta ćemo i kako ćemo. Na sutrašnjoj sjednici Federalnog doma naroda biće pokrenut proces uspostave izvršne vlasti u federaciji, najavio je nakon sjednice predsjedništva HDZ-a BiH u Mostaru predsjednik stranke Dragan Čović. Među ostalim očekuje da će Tomislav Martinović ponovno biti na čelu Federalnog doma naroda, te da će se otvoriti procedure za izbor predsjednika federacije i njegovih zamjenika. Čović sutra očekuje i izbori za slanika za Dom naroda BiH. 4 su HDZ-ova imena. Uz njegovo tu su Marina Pendeš, Zdenko Ćosić i Ivo Vincetić. Što se tiče pak vlade federacije, vjeruje da će i taj segment biti završen za 30 dana. HDZ BiH u protekle 4 godine nikada ništa nije blokirao pa ni vladu federacije ili Hercegovačko-neretvanske županije, kazao je Čović, koji inače ne očekuje blokade iz SDA. A neki su stalno i sad govore kako smo mi obstruirali, blokirali. Osnova svega je imenovati predsjednika federacije i dva zamjenika. Od toga kreće proces uspostave vlasti, izvršne vlasti na razini federacije.
Ja sam uvjeren da sutra to niko neće obstruirati, da ćemo dobiti predsjednika vlade, odnosno prostite prvo predsjednika federacije i dva zamjenika. Sumnja i da će visoki predstavnik Christian Schmidt u budućnosti eventualno posegnuti za nametanjima. Ja osobno ne priželjkujem da bilo ko bilo što intervenira, dovoljno je bilo nametnuti rješenja i odluka. Imamo prostora da uspostavimo izvršnu vlast kao i zakonodavnu razne federacije na osnovu izbornih rezultata. Kada je riječ o županijskim razinama, HDZ BiH će, ističe Čović, biti u vlasti u 6 županija. Premda se vrh stranke ne bavi kadroviranjem županijskih razina, ipak najavljuje osvježenja. Vlast u Posavskoj i županiji Zapadno-Hercegovačkoj trebala bi biti konstituirana do konca ovoga mjeseca. Za Srednjobosansku i Hercegovačko-Neretvansku pak nema odrednice. One i onako prate tijek uspostave vlade federacije. Središnje izborno povjerenstvo jednoglasno je donijelo odluku o potvrđivanju rezultata posrednjih izbora i dodjeli mandata za Dom naroda državnog parlamenta iz Republike Srpske. Prema ovoj odluci, mandat u Državni dom naroda iz RS-a dodijeljen je Snježani Novaković-Bursać, Nikoli Špiriću, Sredoju Noviću i Radovanu Kovačeviću iz SNSD-a te Želimiru Neškoviću iz SDS-a. Na ovu odluku ranije je uložena žalba, ali ju je, podsjećamo, apelacijsko odjeljenje suda BiH odbilo kao neosnovano. 6 osoba, uključujući 17-godišnju majku koja je imala 6-mjesečnu bebu, ubijeno je u pucnjavi u jednoj kući u Kaliforniji. Šef lokalne policije priopćio je da postoje najmanje 2 osumnjičene osobe koje su uhićene. Napad je okarakteriziran kao ciljani te nazvan užasnim masakrom. U Palermu je uhićen Mateo Denaro, jedan od najistaknutijih šefova sicilijanske mafije Cosa Nostra. Talijanski karabinjeri su ga uspjeli zarobiti u bolnici u kojoj se liječio. Bio je u bijegu od 1993. godine kada se dogodio bombaški napad u kojem su stradala 2 tužitelja koja su se bavila predmetima protiv mafije. Nakon više pokušaja njegova uhićenja, Denaro je 2002. u odsustvu osuđen na doživotnu kaznu zatvora za svoju ulogu u brojnim terorističkim napadima. Denaro je bio najtraženiji bjegunac u Italiji, 6. najtraženiji na svijetu, a poznat je po svojim brutalnim zločinima. Premijerka Italije otputovala je u Palermo te je poručila da je ovo veliki dan za Italiju. Danas nam je dan za slavlje, jer svojoj djeci možemo reći da je mafiju moguće pobijediti. Nismo dobili rat, mafija još nije poražena, ali smo dobili ovu ključnu bitku i nanijeli snažan udarac organizovanom kriminalu. Muška rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine u okviru redovnih priprema okupila se danas u Tešnju. Riječ je o igračima iz Premijer lige BiH i Lige Slovenije. Pripreme, čiji je pokrovitelj općina, a domaćin ženski rukometni klub Bosna iz Tešnja, trajeće do petka. Predvođeni selektorom Irfanom Smajlagićem, 20 rukometaša iz domaće i Lige Slovenije stigli su danas u Tešanj, gdje će u okviru redovnih priprema boraviti do petka. Prvi utisci su vrlo dobri, uslovi u hotelu su fantastični, dvorana nam je već poznata, mislim da ćemo imati sve uslove za rad i nadam se da će sve proteći u dobroj radnoj atmosferi. Ovo okupljanje nije u okviru IHF-a i ima za cilj kako popularizaciju rukometa u manjim sredinama, tako i da se potencijalni reprezentativci upoznaju. Da selektor vidi sa čim mi raspolažemo ovdje u našoj ligi, a isto tako da momci pokušaju, odnosno da se dokažu da evo već u narednom periodu očekuje nas uskoro i kvalifikacije, tako da vjerujem da će dosta momaka biti na sljedećem okupljanju. U četvrtak će se u Tešnju odigrati prijateljska utakmica sa ekipom rukometnog kluba Krivaja iz Zavidovića. Za petak, posljednji dan priprema, planiranje, jutarnji trening i zajednički briefing. Večeras je kompletirano 3. kolo svjetskog prvenstva u rukometu u skupinama A, B, C i D. Evo i rezultata: u skupini A Crna Gora Čile 35-33 i Iran Španjolska 22-35. U skupini B Slovenija Francuska 31-35 i Poljska Saudijska Arabija 27-24. U skupini C Brazil, Zelenorodski otoci 30-28 i Urugvaj Švedska 12-47, te u skupini D Južna Koreja i Island 25-38 i Portugal Mađarska 27-20. Sutra su na rasporedu utakmice 3. kola u skupinama E, F, G i H.
Federalni hidrometeorološki zavod izdao je obavještenje o mogućim poplavama u Bosni i Hercegovini. Prognozira se porast vodostaja na cijelom vodnom području rijeke Save u Federaciji, posebice na slivovima rijeka Drine, Bosne, Une i Sane, kao i Fojničke rijeke. Potrebno je da nadležne službe civilne zaštite upozore stanovništvo, dajući im pravovremena obavještenja da bi se zaštitili od štetnog djelovanja poplava po njih i njihova materijalna dobra. Također i u Republici Srpskoj se tijekom ovog tjedna očekuju obilne padaline koje bi mogle dovesti do poplava. Za kraj dnevnika još prognoza vremena. Sutra pretežno oblačno vrijeme sa kišom, na vrhovima planina će padati i snijeg. Obilnije padaline na području Hercegovine, zapadu i jugozapadu Bosne, lokalno moguće i u središnjim područjima. Jutarnja temperatura od 3 do 7, na jugu zemlje do 10, a dnevna od 7 do 13 stupnjeva. U dnevniku toliko, hvala vam na pažnji i laku noć.